Prije 5 tjedana na crvenim zemljama iznad Fojničkog mjesta Otigošće postavljena je takozvana mrtva ploča za novi dom Dragice i Mije i njihovi kćeri Antonije i Katice Bošnjak. Kuća je u međuvremenu stavljena pod krov, a o tijeku akcije ravnatelja Kruha Svetog Ante Fra Stipana Radića izvijestio je član organizacijskog odbora za gradnju kuće Dominko Bošnjak, koji vodi svu brigu i sve poslove oko gradnje. Za kratko vrijeme urađeno je dosta posla, veći dio posla je urađeno. Imamo još staviti crijep, treba da uđe ovo dan, dva. Sad idemo na opremanje unutra. To su poslovi što se ne vide baš okom, a puno koštaju. Pa evo idemo odmah pregrade Maltu, zato imamo sredstva. Imamo sredstva za unutarnju stolariju, već imamo donatora, imamo nešto novca da kupimo vanjski dio stolarije. Jedino, eto, ostao nam još problem kupatilo. Ono malo više košta, keramika. Pa evo, ako bude dobri ljudi kod dosad, nadam se da će se još neko javiti da nam pomogne. U svakom slučaju do zime ja mislim da će ovo biti završeno. Uglavnom svi ljudi, majstori koji su dolazili raditi, radili su besplatno i to je doprinos Župljana, Fojnice ovoj akciji. Jeste, svi majstori. Mijenjaju se vala svi iz općine Fojnica što se bave građevinom. 2 dana 3 ovaj, 2 dana 3 onaj, tako i radnici i ostalo. Urađeno je besplatno što se tiče ruku. Materijal veći dio smo dobili, nešto smo morali kupiti. I to od sredstava prikupljenih mještana Fojnice. I tako, dobro je. Odziv je bio, hvala svima. Ovo je nešto što je zaista, neću reći iznenađujuće, ali u svakom slučaju više nego pohvalno. I ne bi trebalo biti iznenađenje, nego trebalo biti maltene redovni slučaj, jer mi smo uvijek u stanju organizirati se i pomoći ako to doista želimo. Samo evo, nažalost, sve manje onih koji to pokušavaju. I vrlo sam zahvalan svim ljudima koji su pokrenuli tu akciju zajedno sa, naravno, našim Franjevcima u Fojnici. I drago mi je što su to učinili upravo pod zavjetom Svetoga Ante, jer znamo da je Sveti Anto upravo taj koji je uvijek pomagao siromasima i Kruh Svetog Ante koji nosi njegovo ime također nastoji na svaki način pomoći tamo gdje može. I sigurno je da ćemo se ne samo preko naše ispostave u Fojnici, nego evo izravno i središnjice uključiti da pomognemo koliko bude moglo se u daljnjem dovršenju kuće i opremanju onoga što bude trebalo. Kruh Svetog Ante podržat će dakle ovaj izuzetni projekt Dar srca Župljana Župe Fojnica. Odmah je obećana jedna novčana donacija kojom bi se moglo opremiti kupatilo. Ali Sveti Anto, Mio iznad svega, želi ponovno imati konja. Taj mu je neprocjenjivi pomagač uginuo zimus od starosti. Kako sada sjeno za kravu, kako drva dotjerati do kuće. Kad bi netko donirao opremu za kupatilo, onda bi se od novca Kruha Svetog Ante mogao kupiti konj. Kako bi Mio bio sretan, na samu tu pomisao zaplače, pa je mogao reći samo ovo. Hoće li biti imalo lakše živjeti? Hoće, jel? Hoće. Četvoročlana obitelj Mije Bošnjaka je obitelj s posebnim potrebama koja nema nikakva primanja. Nisu umjeli prije, nisu umjeli skrenuti pažnju na sebe, nisu takvi, a nitko ih se dok je donacija bilo nije sjetio. Samo pojedinci koji su ponekad navratili i donijeli nešto hrane poput Dominka, koji je upravo i uvidio kako se Mije i njegovih nitko od predstavnika vlasti i donatora neće nikada ni sjetiti. Hoće li se danas netko sjetiti jedne od kćerki i pronaći joj bilo kakav posao? Rekli smo i evo i sad ponovo, ako bi mogao neko ko može pomoći, ko može uposliti jednu bar od ove 2 cure da uposli, da bi imali mjesečna primanja, da ne bi samo čekali ovo sitne socijale i tako. Kako je moguće, a primjera poput ovoga na crvenim zemljama, nažalost u Bosni i Hercegovini, ima još puno. Kako je moguće, zapitao bi se netko ko situaciju ne pozna, da punih 17 godina od prestanka rata nije proradila pravna i humana država, entitet, kanton, općina, pa se pobrinula za ovu obitelj. To su zato morali učiniti Župljani Župe Fojnica kao zavjet Svetom Anti. Kako je to moguće, pa makar se radilo i o Bosni i Hercegovini, zemlji čuda, apsurda i nepravilnosti kakvih nigdje drugdje nema.